prije svega ljudi, hvala vam svima i vama koji ste ovdje i onim vašim kolegama koji tu nisu danas, što ste nas trpili i što ste nam upućivali ovako predivne poglede kad bi govorili duže od 3 minute i 27 sekundi. I to i u svoje ime, ali naravno ime svih kolega zastupnika i naravno svih naših suradnika i Silvino posebno. Dakle, bez vas bi ove 4 godine ovog mandata bile puno drugačije. A žao mi je što nema Šimića danas ovdje. Tako da, nek se drugi kolega njegovi ne uvrede, ali davo i on taj jedan poseban touch. A danas smo se svi redali govoriti o tome kakav je bio ovaj mandat. Ja nemam ništa tu posebno novo za reći, osim da je nama iz naše perspektive najzabavnije bilo gledati naše kolege iz HDZ-a kako kukaju da ništa ne predlažemo, a onda nas praktički 2, 3, 4, 5 tjedana nakon što s nečim izađemo iskopiraju. Kažu, niste predložili ništa, mjere sve antiinflatorne prepisuju od SDP-ovih još od prije 2 godine do danas. Kažu, niste u stanju govoriti o programima, samo se svađati. Onda napravimo program za umirovljenike i Piletić prekjučer najavljuje da će jednokratne dodatke kakve primjenjuju zadnje 3 ili 4 godine pretvoriti u trajni dodatak. Pa šefe, di si bio do sada? Pa šta to nisi napravio sada kao ministar ti ili tvoji prethodnici? HDZ je u ovom mandatu pokazao uz krađu novca, iako Jandroković danas kaže nije u šoldima, sve glasajte za HDZ, pokazuje da uz krađu novca u milijardama, uz krađu drva, uz krađu željeza, kradu i ideje i ništa im nije strano. Međutim, mi ćemo u ovoj kampanji nastaviti govoriti o onome što je za Hrvatsku jedan od 2 najveća problema. To je korupcija. To je korupcija. I pokušaj da se ta korupcija sakrije, prikrije, iza dimne zavjese, iza čega god hoćete. I govorit ćemo i onome što je drugi problem, a to je standard građana. Oni se hvale porastom plaća, hvale se porastom mirovina, ali nikad vam neće reći da primjerice 2020. je trebalo raditi manje od 2 mjeseca sa prosječnom plaćom, pa da platiš prosječnu cijenu kvadrata u Republici Hrvatskoj, a da danas, da bi platio prosječno 1 kvadratni metar stana, moraš raditi gotovo 3 mjeseca. E to je realnost života u Hrvatskoj i ono na što ćemo se u ovoj kampanji koncentrirati je kako ljudima pomoći da se to promijeni. S jedne strane porastom plaća i mirovina, s druge strane sveobuhvatnim programom stanogradnje kakav u Hrvatskoj nije viđen desetljećima. I to je ono na što se trebamo koncentrirati. Kako osigurati ljudima da im bude bolje i kako osigurati ljudima da ih se ne krade. Vama svima koji ste nas pratili u Saboru jedno veliko hvala i vjerujem da ću većinu vas viđati u ovim danima koji nam vidim to oduševljenje, ali znam da ćemo se viđati i družiti u ovim danima koji nam predstoje, jer puno je posla pred nama. Ne znamo u ovom trenutku koliko će trajati kampanja, kada će biti izbori, ali što se nas tiče, što prije, to bolje, jer stvari kao što su Lex AP, koje je danas izglasan, ova sramota, ova apsolutna nakarada, i Turudić, koji je jučer u onoj sumornoj i sramotnoj atmosferi ustoličen za glavnog državnog odvjetnika, moraju biti izbačeni sa hrvatske političke scene. Što prije. Hvala. Ako imate pitanja...